Osmu godinu za redom Udruga Breza organizirala je tradicionalnu manifestaciju Večer svjetla i Osijeku i Osječanima darivala još jednu bajku. No uz izložbu svijeća koja su izradila djeca stambene zajednice Breza, ovoga puta na Večeri svjetla upriličena je izložba učeničkih skulptura nastala u projektu Čuvar dječjih snova, grad Osijek. Upriličen je i prigodan glazbeni program na kojem su se predstavili Goran Bošković, Ana Vlajnić, Jelena Radan, Vesele plesačice i plesači Dokice, baletne početnice i Šajn. Na ovoj djeci, ali i odraslima dragoj svečanosti, proslavljena je i prva godina postojanja dječje kuće Dokica, a kroz koju je prošao čitav niz mališana, te on je naučio brojne zanimljive stvari, kao primjerice lijepo pisati, izrađivati ukrase, plesati i pjevati.